Nešto razmišljam, braćo, da vas slučajno nije Brawl Stars morio. Ajde brzo mi dole u komentarima napišite sa da ili ne. Želim da vidim pa barem, brat, bratu, jedno 744 komentara. Jel to pošteno? Ja mislim da jest i logično. Obavezno lajkujte ovaj video. Zašto? Zato što je Šone konačno ispunio cijeli Brawl Pass. Tako je, ljudi moji, znači pogledajte ovo. Imam danas, mislim u današnjem videu ću da otvorim Legendary Star Drop i to će da bude jedno veliko veliko šta ludilo, tako je, a logično moram da kažem da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Zašto, iz kojeg razloga? Evo, na primjer, juče je izašao jedan prejak video, kogod nije pogledao neka pogleda, a dosta vas mislim nije pogledalo, razumiješ, tako da otište nakon ovog videa i pogledajte i taj video. Ajmo sad prvo da jedno odigramo čisto onako malo rekreativno da se zagrijem. Gdje mi je čekš? Nemam čekća, ljudima, nigdje, ali nema veze, ništa, svi ne skirajte. Znači idemo sa Meg jednu partijicu da odigramo, jer što da ne. Znači s njom imam, malo sam i upgradeovo, ljudi, znači malo sam i upgradeovo, to ćete da vidite, znači sad podilovanje ovog damage-a. Jezda, nekako mi je teško pucat s njom, ne znam zašto, znači ono, nisam igrao nešto sa ovim brawlerom nikako, tako da još uvijek se učim. Ono, imam otprilike 100, možda 50, 60 trofeja, znači nadam se barem nekoj pobjedi odmah na početku. Daj, odivamo, Roki. Hvala na kutiji, znači, ma može, gledajte kutija, gledajte svega, znači, ova Meg, pa kad ima, brate moj, jedno 5 ovih gemova, pa ona je, znači, neuništiva, a pritom kad je i upgradeovana. Međutim, još kad bi ja znao da igram sa ovim čudom, to bilo još bolje. O, vidi, odvam, Hank, odivamo, Rocky, ma dolazi ovamo, bolam, ma dolazi ovamo, to je to, ljudi. Znači, ja sam sad faktički neuništiv, barem po onom što sam ja rekao, mislim, malo prije. A sad ćemo da vidimo realnu sliku. Znači, ovog bi trebao da ubijem lagano. Pa tako je, vidiš ti, on bježi. Znači, ovaj Max bježi. Gledajte ovo koliko, ja zapravo ne znam da pucam, buraz moj. Bježi, ne smijem zeznut, znači, ovo čudo. Jer nekako, Meg bez ovog robota mi nije to. Znači, slaba je po fino. Još sam 4 čovjeka ostalo. Pa to je to, Rocky, znači, ja sam u finalu 100%. Ne gubim trofeje, ako ništa, odivamo. Zato kad bi ovo gubio, to bi bila premija. To. Hvala. Op, nemoj da me ovo ubije čudo od ovog majmuna. Op, gotovo. Super iška, međutim sad je problem što ja nemam robota i postoji šansa da mene onaj Max ubija, a on se krije otprilike da tu. Op, Jess, jezda ja imam puno, ljudi, gemova, ali vidite i sam ne dilam neki bog zna šta damage. Mada pobjedio sam ja ovdje, pa tako je, joj što volim ovako kad video započne, pa vi nemate pojma, braćo moja, znači pojma nemate. Ajde sad ovako, pitaću vas za kojeg bi vas brawlera mogao pitat, ajde za Bonnie mi napišite koju klasi brawlera pripada Bonnie, jel to pošteno? Ja mislim da je, znači, ok, ovdje vidite i sami još skupljamo malo XP-a, tako da bit će i nekih star dropova, a sad bi mogao, šta bi mogao, brate moj, gledajte koliko ja samo još questova ovdje imam da riješim, tako da što se tiče star dropova bit će i pofino. Joj, da li koju rankeda da odigram? Znači, da li imam nešto za ranked? Mislim da nemam, ali evo mogu da idem na 5 pobjeda u hajstu, znači ajde jednu ćemo rankeda odigrat, čisto reda radi malo ovo ono i ti fazone, znači idemo lagano, play. Mislim da jako dugo vremena nisam igrao ranked u videu, tako da evo ga prava prilika, pravi trenutak, pravi moment, što ja volim da kažem. I ajde sad da vidimo, znači mapa je hot zone, vidite i sami, realno za Jessie se ubila i za Fenga u istu ruku, ali ako banujem ja, banovat ću, dobro, ja sam banovo Edgara, znači to je to, a ovaj je banovo Dynamike-a, super, znači odličan trio smo prodira banovali. Sad, znači bitno je da uzmem ja Jessie ili Fenga, ali najgore je što ja prvi pikam. Brate moj, imamo Jackie, imamo EMZ, pa realno ovo je za Jessie. Samo da on nešto ne promijeni, znači ovo ne bi valjalo nikako, ljudima, i da ovi protivnici ne uzmu Fenga. Jer ako se to desi, jao, Gale, Grif, jaki su, braćo, šta vi mislite, koji će tim da pobini? Normalno ćete vi reći ovaj moj tim, zato što sam ja tu, to se podrazumiva, razumijete, ali nema veze. Još jedna stvar, nisam rekao da u toku ovog videa će biti skriveni kod i ko pronaći dobija srce na komentar, tako da potrudite se, znači pojavit će se samo na sekundi, to je to. Jel pošteno? Ja mislim da je, znači u jednom dijeliću videa ima da se pojavi taj skriveni kod. Ajde da vidimo sad šta će ovdje da bude, znači Nita, jaki su. Jaki su, ali mi smo nešto kontam jači. Mada ja sa Jessie sam slab buraz, mislim slab, nisam slab, znam igrat, znate i sam da znam sa Jessie da igram, ali nisam igrao ono duže vremena, tako da ne znam kako ću da se snađem što se tiče ovog samog gađanja. I vidite ovo, najjače mi je ovako kad niz da se pokrene. Ajmo sad lagano, znači da uđemo mi ovamo među prvima, koliko je ova naša Jackie brza. To. Odivamo, daj da ovog ubijem. Opa, ovog se ja bojim, bravo, ubij ga. Ovog se ja bojim što ja ne pogađam tako lako ljude. Op, ma bravo, doktorski, za sad mi imamo, ma to je to, mi smo za sad ovo pobjedili, brat. Sam da meni još daju ultu i GG. Ma GG će to da bude, vid Nite. Op, Jessie, Nita, ma hvala lijepo, ajmo, doviđenja. Doviđenja, da li je moguće da ovi zapravo neće imat ni 1%, znači ne znam da sam ikad tako pobjedio, ali imat će, ma mora ući jedan da je pita. Evo ga, sad će Nita ući, to će biti to. A, ma tako je, da. Ali definitivno mi smo ovdje odnijeli pobjedu, znači šanse sad da oni preokrenu realno mogu, znalo je se desiti da se preokrene neka ovakva situacija, mada ovo bi onda bilo free win da im damo, ali ovako jako je bitno da se zauzme centar, ljudi moji. Znači baš iz razloga tog što se ovako onda ovi počnu da targetuju, gledaj ove Jessie šta radi, pa ona je nenormalna. Op, gledaj ulte, jezda je medo tu, ali moja ulta radi posao buraz u 16, a možda i ne radi. Jessie griv. Op, to je to, gotov si, ma bravo, gledajte koliko su nas stigli, znači ovo je nevjerovatno. Realno da smo mi nastavili onako kako je bilo na početku, do sad bi završili, ali nema veze, znači morao sam malo i napad, nije ni zanimljivo da ide, znači sve onako clear, razumiješ, mislim jesu zanimljivo meni zato što mi je lagana pobjeda, ali za sam video i za vas, mislim da i vi volite ovako malo napetije borbe, razumiješ, znači ono, ajmo lagano, još uvijek je, znači ova Godzilla ovdje slika u pozadni, znači još uvijek je taj event, mislim otišao je taj event, ali razumijete šta vam pričam, u stvari nije otišao, može se, ja mislim još igra Godzilla. Pa moramo i jaja u ovom videu otvoriti, joj, pa sad sam se sjetio, balan, pa joj, pa to je to, ljudi moji, ovo da bude, znači, žešće ludlo. Imamo nekih jaja besplatnih, u šopu sam dobio, znači, ništa me ne pitajte, ovdje sam loše odigrao, a Nita ima međeda, znači, ovdje vam Nita, odjedi, cuki, ja međed, jes, cuki, ja međed, nema šta, op, odvam sad, znači, to je to. Bravo, nisam stigao ultu da postavim, inače da jesam, možda bi kill napravio. Tu je grif u bušu, nadam se da ovi znaju. Jackie ima ultu, to je bitno, nema izašao iz buša, ma bravo Rocky, sad ja neću ultu da bacam, sad ću ja pogint najvjerovatnije, ali nakon tog, ljudi moji, sad već bi mogu ultu bacat. Znači, ajmo sad lagano, rad, ova Nita je poginula, bravo ti ga, bravo, pa gdje ćeš ti, i jao, kako me grif ubi, buraz moj. Ajde, molim vas, gubimo, ljudi moji, stvarno gubimo, ja uskoro imam ponovu ultu. Op, molim te, bravo, op, joj, gledaj ovo, ja malo lošije igram, čuj malo, da je Bog dom malo, ali ajde, mogli bi se i ovi malo aktivirati, bola, pa ne mogu, ja, samo mene ljudi targetuju, bravo, ajde sad, joj, najgore mi ako bude 1-1, razumiješ, a onako smo prvu lagano dobili, znači ovdje ako bude na kraju 1-1, mi smo izgubiti ovu, ljudi. Ma de, gledajte šta ja fulam, borac. Gledajte šta ja fulam, balan. Pa ja ofulam što se ne može ofulat, ljudi. Op. Dobro, bravo. Op. Jel moguće ovo? Pođu li pogoditi ikog? Ne, šta. Donji smo ovdje. Znači, on će ući, uzmi okreni, on moraju ući. Vidiš ti, ovaj naš privuče ga u krug. I mi izgubili smo. Znači, 1-1, ovdje smo izgubili. Možda i nismo. Znači, daješ one, skoncentri se malo više. Vjerujte, braću, jako je teško da se, znači, igra i komentariše u isto vrijeme, a pritom, znači, ja ne da komentarišem, ja meljem, 300 na sat pričam, razumijem, znači, stvarno, što se ono kaže, pričam da valja, tako da, ajmo sad malo da se više skoncentrišem na ovo gađanje i na sve. Ode, to, ajde, op, to, one hit, a meni ulta samo što nije, tako je, ajde, op, to je to, ma to Rocky, op, ti spoginu, vid nije, odi vam, ajde Nita, op, to je to, ma lagano, pa zna se ko je doktor, što nekad uđe u krug, razumiješ, nema tu zezancije, bravo, ajde Jessie, op, moramo Nitu pogod, barim jednom, sad ima međeda, ovog se bojim, dobro je, pa je međe krenuo ovamo, to je to, bravo. Joj, treba mi 1 hit, ljudi. Samo mi 1 hit treba. Dobro. Ako nas ubiju, u problemu smo. Dobro je, bravo, imamo mi ovu, imam ja sad ultu i imam ovaj hypercharge. Tako da to je bomba, ajmo lagano. Op, pozdrav, evo mene, vidi, ne ubi. Ijo, ajde, molim te, bravo bola, ma bravo EMZ. Ubijaj Nitu, znači nikom ništa ne govori. I još mi je ostala moja ulta u krugu. Ma to je to. Mi smo ovu pobjedili, samo žal Bože što smo je morala da igra ova uopšte treća partija. Op, vidi sad ovu, imam ultu, tako je. I sad tu samo gađaj. Znači ona sad više ovamo ne može da priđe, mislim može. Ali mora, eto ga, to je to. Uuu, sad smo ih baš ubili. Znači ubili smo brašno u njima, ne znaju šta ih je snašlo. Gledajte ovo, zna se ko je star player, zna se ko je imao 16 kilova i ujedno skoro pa i najveći damage. Dobro, realno ova je Jessie imala najveći damage, tačnije Jackie. Ja sam možda sve vrijeme u videu govorio Jessie. Nemam pojma, govorio, mislim ja sam bio Jessie. Tako da, ljudi moji, šta ćemo sad? E sad idemo, braćo moje, na otvaranje ovih ovdje čuda. Znači, ajmo polako, idemo prvo 100 blingova, logično to ćemo da uzmijemo, onda idemo da uzmijemo 1000 coinsa, pa jedan skin, znači novi skin je tu, braćo, da vidimo, to je to, iskreno dobar skin za Tika, nije loš, znači klejmat ćemo, ekvipat ćemo ga u stvari odmah, uzmamo 100 kredita, pa ste ovo dok se ovdje popunjava, samo lagano, idemo da uzmijemo, znači, i sve Mythic brawlere. Iako mi je ostao još jedan epic brawler, tako da, i jao ljudima, epic, daj mitik bola, daj mitik, može 100 power poena, može, ma može, buraz, uvijek se brawleri moraju da upgraduju, ovdje imamo još 1000 coinsa, onda imamo jedan Brawl Pass skin, znači još jedan, mislim, Brawl Pass skin, i ovaj mi je možda čak i jači, a? Šta vi mislite, ajde, ekvipat ćemo sad ovaj skin, dobro, onda imamo ovdje player title, super, i idemo prvo na jedan random star drop koji će da bude opet epic. Daj mitik, buraz. Može 100 kredit, pa ovo mi je najdraži. Najiskreniji da vam budem. A trenutak istine, mislim sad ću trenutak istine. Znači vrijeme da mi vidimo šta ću ja sad da dobijem iz Legendary Star Dropa. Znači Legendary Star Drop je tu u ovom Brawl Passu. Znači jedan jedini. I ja ga otvaram onog momenta kada vi lajkujete svi ovaj video. Znači svi vi koji niste lajkujte video, ništa me ne zanima. Bola, stvarno nije u redu. Ajmo, jeste spremni? 3, 4, sad da vidimo i... Op, što je ovo? Novi skin za Pam Holiday. Pam, paste ovo, braćo moja. Daj da vidimo, valjalo ovaj skin čemu, bratine moje. Mogu da kupim doga za 166 gemova, ali nećemo, logično da nećemo. Daj da vidim ja sad ovaj skin za Pam. Znači, Jessie, Pam, halo, Pam. Okej, evo je, koliko ovaj skin vrijedi, ljudi? Da li je skuplji ovaj skin od ovog skina? Mislim od ovog što sam ja imao ranije. Ja kontam da jest. Znači ok skin izgleda. Iskreno podsjeća me na onaj film kao Big Mama. Ako se ne varam, dobro sad ja već lupam gluposti. Znači tog filma sjećam se nekad davno. Razumiješ? Tako da neka komedija uglavnom znam da je u pitanju. A sad ajmo da odigramo, bratine moje. Šta mogu sad da odigram? Ajde, možda, joj, da li da odigram? Čekaj, bolen, ja i zaboravim, idimo sad na jajaba. Pa idimo na jaja, braćo moja, pa nemojte me zezati, pa što ste, pa kako to da zaboravite? Halo, nemoj to da ste zaboravili, znači, ajmo, paste sad ovo, imamo tu 2 jajeta, pa 2 jajeta, pa još 2 jajeta, znači sve ukupno 6 jaja. Ajmo lagano, idemo, znači kliknuo sam na ovo prvo jaje, inače shop baguje, ništa me ne pitajte, ovo je katastrofalno jer su toliko stvari ubacili, znači da se ne može prosto shop pokrenut kao što vidite i same. Ajde da vidimo prvo jaje, rare, jel tako, tako je, i mutacija, za koga, mislim da nije ni ostalo puno ovih mutacija još da dobijem. Ajde, hoće li se ovo odabrati? Poko, dobro, znači dobro, iskreno ok mutacija. I dobio sam 100 coinsa, može, i 100 coinsa, što da ne. Idimo sad na nova jaja, mislim na ova još preostala 4 jajeta. Samo stvarno nije mi jasno zašto ovaj shop ovoliko baguje. Znam da svima baguje, znači bukvalno sam bio u fazonu da mi slučajno ne baguje preko ove aplikacije, pošto igram preko kompjutera, pa sam onda downloadovo na telefon, pa ne baguje na telefon, mislim baguje na telefon, to hoću da kažem, pa sam skonto, znači da svima baguje shop kad je ovako pun. A sad sam dobio mutaciju, vidi ovu. Jel realno ovo, brate moj? Pa sad dobio skin za nju i dobijem, znači, sad ovo čudo. Nema šta. Ajmo da vidimo ponovo mutacija. Znači, ajde, hoće, joj, nikada se odabere ko da ima, Rosa, brate moj. Gledaj ovo, znači, Rosa spune i buševe oko sebe. E, to je dobra stvar, to je dobra stvar, stvarno, što se tiče tih buševa, jer imate i gadžete da kupite za Rosu, znači, ono, da dila tipa, ja mislim, više damage-a ili da čak uspori protivnika u bušu, što je bomba, znači, automatski Rosa je u konstantnom bušu i svaki put će da dila veći damage, a sad idemo na još 2 jajeta i mislim da je to. Pa ja i nemam ja više ovdje šta. Znači, mislim da sam dobio sve mutacije, ljudi moji. Znači, bukvalno sam sve mutacije otključuo. Za sam kraj, ajmo jednu partiju fudbala da odigramo, a skriveni ko će da bude hashtag kopačka, ljudi moji. Hashtag kopačka, gledajte ovo. Pa ovo je Edgar, pa ovo je čudo jedno. Pa ovo je stvarno čudo jedno, vidio vi budali. Alo, Roki. E, vidi, mogao sam ovdje da prođem i to je to. Hvala, braćo, hvala. Ja džaba kružio, razumiješ, da sam znao da će me raščistit put. Ja to sam, razumiješ, sredio sve. Ajmo sad odmah fight, tako je, hvala lijepo. Daj meni vam lapte da ja dam go. Daj vam, halo, ne dam sad da daju go, mislim da da go, ali dao je. Znači, ljudi, šta se ovo dešava? Pa ja s Edgarom imam trofeja, ne pitajte, samo 4 kila, laganini, brzinski, ono, star player. Uglavnom, bratine moje najjače, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite taj like, pogledajte neke prethodne videe i to je to. Aj zdravo, boj!